Ja vam na to mogu odgovoriti. Možda su i SDP-ovci uvjetovali mjestima na listama. Jesu li? Ne. Razgovarali smo. Razgovarali smo. A kada krenu ucjene, onda je za to, to za mene deal breaker. Je li za to dokaz Fokus? Rekao sam da sa onima koji su odlučili krenuti svojim putem, s jedne strane neću plakati, a s druge strane zaželjeti im uspjeh na izborima i na njih se više neću obazirati. Dobro, zbog čega je bilo upitno Dalija Orešković, ali to zbog mjesta na listi? Ne znam o čemu govorite. Juče smo cijeli dan razgovarali o tome hoće li Dalija Orešković ostati. Sa mnom? Ne. Ok, ja. Dobro. Ja se sjećam da je u... To je, jučer je bila srijeda, znači jučer se razgovaralo o tome hoće li biti Dalija Orešković. U utorak se razgovaralo o tome hoće li biti netko drugi. Prije prošle sjednice predsjedništva razgovaralo se o tome hoće li, kako se zove, predsjedništvo prihvatiti neke stvari, pa je ispalo da je ta odluka jednoglasna. Gledajte, toliko je toga objavljeno u novinama, što dolazi s jedne strane iz neprovjerenih izvora, s druge strane dolazi, ne znam uopće kako dolazi, ali u pravilu bude anonimno.